prodaji Fortenova grupe, pogotovo u kontekstu toga da po pravilima koje su izglasane nakon sankcija u samoj zakladi Fortenova ispada da će de facto jedan čovjek biti presudan oko toga da se odredi koja je cijena prihvatljiva, a u isto vrijeme možda da isti čovjek bude i kupac. Će taj jedan čovjek biti Pavao Vujnovac? Hoće. Nekako me cijela ova situacija podsjeća na prvu godinu prava, pravnog fakulteta, kada se uče one rimske dikte i rimska načela. Jedna od njih otprilike kaže, prevedena na hrvatski, da nešto što je od početka nezakonito ne može se kasnijim radnjama ozakoniti. A sve što je ova vlada Andreja Plenkovića radila sa tvrtkom Agrokor, jedno je pravno bezakonje, pravno nasilje kojem se jednom čovjeku, jednom tajkunu, koji je doduše i nastao kao tajkun uz pomoć države i državne politike, sad to otima iz njegovih ruku i daje se u ruke nekom drugom. S tim da uz sve ono što javnost negativno misli o Ivici Todoriću, mislim da je Pavo Vujnovac kudikamo opasniji. Iz razloga što su njegova poslovna carstva vezana sa svim ključnim gospodarskim i nacionalnim sektorima, od energetike pa do poljoprivrede, pa do turizma, pa do luke Ploče, nema gdje ga nema. Teško da je to sve skupa mogao steći baš samo poslovnim vještinama. Međutim, poruka koja se šalje s Fortenove nas ne uvjeriti javnost da je ovo operacija da se Fortenova izmakne iz ruskih ruku. Operacija. Pa dobro, to se isto kaže da odabir riječi također šalje određenu poruku. Da. To su sve operacije. Mislim da bi pravna država trebala imati pravne metode. Mislim da bi slobodno gospodarsko tržište također trebalo funkcionirati pod tim principima. Ovdje toga nema. Ovdje se provode operacije. Pa operacije provode i mafijaške skupine. Jesmo li na to spali? Očito jesmo. Nažalost, meni se čini da do daljnjega, a pod time mislim, dok je ovakve vlasti i ovako neuređenih institucija, da ćemo se samo moći zgražati nad ovakvim procesima, a jednog dana trebalo bi naprosto ponovno otvoriti aferu Borg. Samo je pitanje može li se sada sve ono što se dogodilo kroz zakon o Agrokoru pa nadalje na bilo koji način ispraviti. Evo, što više vrijeme prolazi, to su naravno posljedice kompliciranije i teže s pravne strane. Evo, premijer se hvali da će inflacija usporiti na 6,6%, BDP rasti 2,2, što kažete na to, ima li kako je Kalifornijski od građani? Pa pitajte građani. Evo, kada gledam kako živi moja šira familija, kako žive ljudi iz mog neposrednog okruženja, iz kvarta, moji sugrađani, a pogotovo kako žive ljudi koji su u manje razvijenim područjima, ja ne vidim da je njima bolje. Postoje dva svijeta, jedan je svijet onog balona u kojem živi Andrej Plenković sa svojim statistikama, a drugi je onaj stvarni život običnog čovjeka koji kad ode u dućan onda bira što će kupiti, što si uopće od onih osnovnih životnih potrepština može priuštiti. Istovremeno, taj Andrej Plenković koji se hvali tim postocima ne vidi da je upravo on vrlo neodgovoran po pitanju trošenja državnih financija, kao da to eto, je nekakav novac koji raste iz grane, kao da to nije novac poreznih obveznika. Danas se između ostalog u medijima problematiziralo i to da je ona najava o kupnji INA-e očito bila samo farsa i da su se 3 miliona eura potrošila na nekakve analize koje izgleda nisu niti bile potrebne. To nije mali novac. Također, Andrej Plenković je očito naumio isplatiti MOL-u naknadu štete na temelju pravorijeka arbitražnog suda iz Washingtona, iako pravno mišljenje sa 4 pravna fakulteta u Republici Hrvatskoj također daje jedno tumačenje iz kojih razloga i iz kojih temelja Hrvatska može tvrditi da taj iznos nije potrebno platiti. Dakle, riječ je o nekakve 2 milijarde kuna, sada to treba preračunati u eure. Dakle, možda je za državu i za državni proračun to sitan novac, ali ja smatram da bome nije. To je novac naših građana i on se definitivno može, ali i mora upotrijebiti za puno važnije svrhe. Jučer sam Andreju Plenkoviću uputila i pisano zastupničko pitanje. Ukazala sam mu na te dijelove pravnog mišljenja koje on namjerno
ignorirao, pa usuđujem se reći javnosti i prešutio, a riječ je o tumačenju važnosti zaštite javnog poretka. Javni poredak kaže da ništa što je nastalo koruptivnim kaznenim djelom ne može se ozakoniti i ne može se kasnije steći neka materijalna korist na temelju toga. To su između ostalog i načela i europskog prava, ali i svih uređenih država diljem svijeta koje su ujedno potpisnice i njujorške i washingtonske konvencije. I sad kad imate taj slučaj, pa imate i taj nesretni Agrokor, Hrvatska se sve više pretvara u državu u kojoj se nezakonje i korupcija ozakonjuje i štiti državnim instrumentima. Evo još jedna tema, kada govorimo o mjerama vlade, jeste li možda ikada koristili nekakvu socijalnu mjeru i biste li karikiramo, koristili možda dječji doplatak da nema, recimo, cenzusa i komisije? Koliko ja znam, ne. Moram priznati da sam ja što se tiče mojih osobnih financija malo trapljava, evo, to mi ne služi na čast. Sjećam se da sam svojevremeno, s obzirom da sam rodila blizance, imala pravo na određenu povišenu naknadu od grada Zagreba. Dobila sam i rješenje na temelju kojeg mogu ostvariti tu novčanu korist. Evo, ja to rješenje nikada nisam naplatila. Dakle, ali moja primanja su uvijek bila takva da nisam bila egzistencijalno ugrožena, tako da naprosto nisam koristila ono što sam mogla. Za što sam čak ne samo da sam imala pravo, nego sam imala i rješenje od države da to naplatim. Imala sam i kao odvjetnica jako puno slučajeva zastupanja po službenoj dužnosti. U ono vrijeme tada su naknade bile jako male, ali kada se takvih slučajeva namnoži i kada se broj određenih radnji namnoži, ispadne to lijepa svota, ja čak nisam niti to naplatila od države, dakle, mogla sam. Panošić i APN, trebalo bi to doista baš uzeti za slokat, sigurno ima još puno ljudi koji su i na funkcijama, imaju mislije to visoke plaće, pa koriste i tako sve. Dakle, jučer sam pokušala biti fina, misleći da će svi pročitati između redova o čemu se radi. E, to je pogrešna komunikacija. Banožić na to nema pravo. Odnosno, ako ćemo gledati samo formu, onda se može pokreti u smislu pokretanja nekakve, ne znam, kazneno-pravne odgovornosti prema njemu, ali suština je takva da on to ne bi smio i ne smije primiti iz razloga što APN nema sredstva, nema osigurana sredstva za apsolutno sve građane koji su u istovjetnoj situaciji. Dakle, APN svoje zahtjeve rješava po nekom redoslijedu zaprimanja prijava. Ako je prijava bilo više nego što je financijskih sredstava za dodjelu subvencioniranih kredita, to znači da je ranija prijava ministra Banožića isključila nekog građanina od toga da mu se potpomogne u rješavanju njegovog stambenog pitanja. Točno ste primijetili da ima puno dužnosnika koji su se poslužili tim mjerama. Smatram da je to krivi put. Naši građani i onako misle, što opravdano ponekad i ne, da su političari privilegirani. Vrlo često i jesu. Zbog toga imamo izrazito nizak stupanj povjerenja u institucije i naprosto se tako država ne može se održavati. Ljudi su ogađeni sa svime, a sve manje imaju uopće volju izaći na izbore, misle da su svi isti. Dakle, u javnom je interesu, u interesu očuvanja integriteta institucija, da se političari, pogotovo visoko pozicionirani političari poput ministara, suzdrže od korištenja nekih prava na koje imaju obični građani. Ono, jednostavno da ne može biti jednostavnije. Ali ovdje, u konkretnom slučaju, u slučaju ministra Banožića, on je doista oduzeo prednost nekom od običnih građana koji možda u egzistencijalnoj situaciji u puno težim okolnostima nego što je to on sam. Kako komentirate da uvijek neka neugodna situacija od premijera, njegov ministar kaže ne znam ja ništa, vidite Banožić, ali uče rekao da zanimljivu stvar, pa i on je građanin. Pa i on građanin, ali ministar građanin. Ministri i građani nisu isti, kao što ni mi saborski zastupnici i obični građani nismo isti. Mi saborski zastupnici, na primjer, imamo imunitet za izrečenu riječ, pa se zbog toga od nas i očekuje da govorimo ono što građani se možda ne bi usudili jer bi imali neke posljedice od kojih se ne mogu obraniti.
Andrej Plenković i sam radi puno gore stvari nego što to rade njegovi ministri. I to je razlog zašto on sve svoje ministre, a koje je samo odabrao, koji su uhvaćeni u teškoj koruptivnoj aferi, brani i hvali unatoč svim dokazima koji su u međuvremenu objavljeni u javnosti.